Kako nam vrijeme leti, ali lete i altcoini. Evo nas u 8. nastavku serijala Zajedno kroz bull gdje zajedno prolazimo kroz cijeli tržišni ciklus. Rekli smo da smo u fazi kada tržište prašta i kada se još može naći dobrih ulaza. Prošli smo kako prepoznati parabolu, rekli da cijena Bitcoina zbog ETF-a neće rasti odmah, već smo očekivali korekciju. Rekli smo da treba paziti da se ne ide preširoko sa portfolijom, ali i da treba znati držati fokus. Također smo rekli da je ovo dio tržišnog ciklusa kada sve izgleda lijepo i prelako i svi samo traže da se pogleda još jedan coin. Što nas naravno poziva na oprez. A ako sve ovo prvi put gledate, cijela playlista je i dalje aktualna i vjerujem edukativna koju možete pogledati i naknadno. Idemo mi sada u akciju. No gdje smo sada? Kao što sam već napomenuo u prošlom videu, ovo se zove faza što misliš o ovom coinu, jer svi izgledaju dobro dok skaču. No, mnogi su jeftino prodali dijamante i sada u svakome traže potencijalnu zamjenu, dok neki od vas čekaju korekciju. I rekao sam da ću se nadovezati na ovaj prikaz s puta prema altcoin sezoni. Budući da smo u posljednje vrijeme dosta pričali o Bitcoinu i očekivanjima cijene vezane za ETF i halving, što smo vidjeli da ide jako dobro prema našim planovima, idemo malo posjetiti drugu perjanicu kriptovaluta, predvodnika altcoina Ethereum. Ako ste mislili da ćemo gledati chart sa dolarom, ništa od toga za sada, gledamo chart koji prikazuje omjer Ethereum Bitcoin i to tjedni prikaz i imamo na njemu što vidjeti. Dakle, ovo sam već spomenuo memberima, ali sam odlučio ovako detaljnije podijeliti sa svima vama. Istina, zbog kratke povijesti imamo samo dva primjera, ali iz njih možemo dobro vidjeti da je Ethereum zaostajao za Bitcoinom u godini bear marketa, pa sve do početka godine halvinga u koju smo upravo i sada ušli, što je označeno žutim strelicama. Dakle, uvijek krajem 12. mjeseca, odnosno početkom 1. mjeseca u godini halvinga, Ethereum raste brže od Bitcoina idućih cirka 500 dana. Naravno da ima perioda kad je slabiji, no ako gledamo ukupno jednu veću sliku, u konačnici u ovom dijelu tržišnog ciklusa Ethereum izlazi kao pobjednik. Molim vas, nemojte sad sa pričama da ako bude to i ove godine, da je to zbog potencijalnog Ethereum ETF-a, jer njega nije bilo ni 2016. niti 2020. Ono što je još fascinirajuće da taj prvi impuls rasta Ethereuma je tako u odnosu na Bitcoin, dakle označen brojem 1, traje do sredine drugog, a najduže do 3. mjeseca u naravno godini halvinga. Uzet ćemo pretpostavku da smo u prošlom bullu imali ipak korona krah, koji nas je možda pogurao prema dolje nešto ranije. No ono što je još fascinirajuće da se Ethereum prilično dobro drži do kraja 8. ili 9. mjeseca, što se vidi ovdje označeno brojem 2, i gubi dominaciju sve do samog kraja 12. mjeseca ili početkom 1. Znači što je označeno brojem 3. I onda između kraja 2. i 3. mjeseca, što je označeno brojem 4, kreće u veliki pohod i na kraju dolazi do vrha u razmaku u 5. ili u 6. mjesecu u zadnjoj godini bula, što je označeno brojem 5. Slučajnost? I sada je došlo vrijeme da se osvrnemo na chart Ethereum USD, dakle indeks da se vidi kompletna povijest. Sa brojem 1 sam opet označio upravo isto vrijeme kad se Ethereum u odnosu na Bitcoin počeo korigirati nakon onog prvog poteza na početku godine halvinga. Upravo kao što je ova 2016. korekcija Ethereuma, pogledajte, preko 50%, 2020. gotovo 70%. I sad će reći neki, ništa od toga ne bi bilo da nije bilo korona kraha. Pa možda ne bi bilo 70, ali od 35 pa do 50% vjerojatno bi. Kao što vidite, u oba slučaja korekcija je trajala
minimalno mjesec dana. Sad ću se nadovezati upravo na ovaj obrazac, takozvani put prema altcoin sezoni. Zašto? Zato jer kada i naravno ako krene Ethereum iskakati će i razni youtuberi, a možda već iskaču, ne znam jer jako malo pratim druge. Dakle, ovo nije usmjereno nekom pojedincu i počet će ide altcoin sezona, kupujte altcoine. Vi ste sad već ušli u šemu takozvanog lakog profita, jer je u posljednje vrijeme sve skakalo. Ali upravo to želim reći, nemojte da vas ponese, jer kad oni počnu vikat altcoin sezona, znači da je ili na samom kraju ili je već završila. Nažalost, mnogi pogrešno gledaju taj obrazac. Mi već jesmo u altcoin sezoni, ne vjerujete mi? Altcoin season stranica o kojoj smo već govorili na kanalu kaže drugačije. Dakle, većina top altcoina je rasla brže od Bitcoina unazad 90 dana. Ali, o čemu se radi? Ova šema pokazuje tijek novca. Ali moramo uzeti u obzir da u ovim ranijim fazama bull marketa se često pojedine kategorije preskaču. Svaki put kada Bitcoin preskoči jedan jaki otpor cijeni, postepeno se vraća povjerenje u tržište. S jedne strane, Bitcoin maksimalisti ubacuju nešto profita od Bitcoina kojeg su uzeli na jakom otporu i ubacuju dakle u altcoine za koje očekuju da će rasti brže od Bitcoina i naravno da bi mogli opet pretvoriti u Bitcoin. Ali isto tako polako se novi ljudi pojavljuju kao učesnici na tržištu i ubacuju svjež novac. Prvo u manji dio altcoina, a kako Bitcoin raste, taj broj altcoina se povećava jer se povećava i povjerenje u tržište. Dakle, taj postupak ide u početku lagano i na kraju kad Bitcoin napravi all time high, imamo onu pravu altcoin sezonu, nazovimo to tako, koja završava sa sezonom svega ili što bi Ameri rekli everything season. Zašto vam ovo govorim? Dok ide lagana korekcija Bitcoina i on je nazovimo koliko toliko stabilan, vjerojatno će altcoini rasti. Koliko će to trajati? Pa možda mjesec, možda dva, možda malo manje, možda malo više. Vidjeli ste da je svaki put drugačije, ali obrazac se ponavlja. Ne zaboravite da svaki takozvani mini ciklus završi sa nekim ili više S-coina. Sjetite se PPA. Upravo nakon što je Bitcoin prvi put došao do jakog otpora od 31.500 tisuće i počeo se korigirati, s kojim čudom je baš Pepe počeo tad rasti. A di je sad nesretni Pepe? Evo, preko 70% niže od all time high-a. Recite mi, koji su sad S-coini u trendu? Dakle, ja vjerujem da će ovo biti dobra godina, ali isto tako da neće biti laka. Biće isto tako puna uspona i padova, kao što je to bilo i u prethodnim bull marketima. Ako ste holder i imate dobre projekte, čuvajte ih, ali nemojte se zaletavati i pokušati nadmudriti tržište i u neko skoro vrijeme onda prodavati tu kvalitetu za neki S-coin jer je ovaj rekao ovo, jer je ovaj rekao ono. Jer ćete se u jednom momentu naći sa tim vrućim krumpirom u svom portfoliju. Ne čekajte da vam mediji ili veliki influenceri objavljuju kad je altcoin sezona, jer ste onda dio većine, a ne manjine. Ako s nečim pak prevrćete, jasno si odredite što holdate, a s čim prevrćete. Ali čak i s tim coinima s kojima nazovimo tradate, odredite si jasno kada ćete uzeti profit. Jer ako ne uzmete na vrijeme profit, zaglavit ćete u njima na duže vrijeme. S druge strane, holderi, vama će se strpljenje uskoro isplatiti i vjerujem da ćete dočekati korekciju. Ali si jasno definirajte što želite kupiti i napravite plan kupnje. Toliko od mene za danas, idemo i dalje zajedno kroz bull, bez straha i panike kada idemo dolje, bez euforije kada idemo gore. Ako vam se svidio video, nemojte zaboraviti stisnuti like, pretplatite se na kanal ako još niste da ne propustite budući sadržaj. Hvala na vašem vremenu i vidimo se u nekom novom videu. Pozdrav!